Biće dosta kratko i bit će dosta zanimljivo. Riječ je o Bitcoinu, nevjerojatni podaci koje sam upravo pogledao i zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kriptotema. Ako pratite kriptovalute i Kriptotema, još niste subscriber, pravi je trenutak da postanete subscriber ovog kanala, a naravno ako ste slučajno jumbo član kanala, onda se vidimo večeras u 8 sati, biti će jedan jako zanimljiv live stream samo za jumbo članove i veće razine članstva, tako da hvala vam najljepša na vremenu i važna napomena. Imate dolje www.kriptoteme.io, uvijek pogledajte najnovije članke koje imamo i moram napomenuti, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Ja nisam financijski niti kripto savjet, ni kripto tržište je rizično i vi morate sami za sebe donositi odluke. Ništa ne smijete shvatiti kao nagovor na kupovinu. Tema ovoga videa biti će B, biti će T, biti će C. BTC, Bitcoin, tata, alfa i omega, numero uno. Ko prodaje Bitcoin ovih dana? Brutalni podaci, ljudi. Dvije skupine ljudi prodaju Bitcoin, jedna skupina ljudi ga konstantno kupuje. Nevjerojatno. Pogledajte ovo. Ljudi koji imaju od 0 do 1 BTC, znači imamo ovu skupinu ljudi, imamo ljude koji imaju 10 do 100 Bitcoina i imamo ljude koji imaju 100 plus količinu Bitcoina. Znači imamo tri vrste ljudi u ovom svijetu. Ljudi koji najviše prodaju Bitcoin ovih dana su ljudi iz ove dvije skupine. Ljudi koji kupuju Bitcoin cijelo vrijeme su ljudi koji imaju 100 i više Bitcoina. Da li vi shvaćate kako se ova igra igra? Nevjerojatni podaci. O ovome malo dobro promislite. Velika je vjerojatnost da je 99,99% svih mojih gledatelja zajedno sa mnom u ovom ovdje potu i da nemamo gledatelja koji je u ovome. Ja bih volio da imamo, možda se nije nikad javio, možda je, ali mislim da su ovdje gotovo svi. Ali što nam otkriva ovo? Ljudi se prepadnu da će potonuti, da će pasti i krenu u prodaje. Krenu prodavati, uzimaju te neke profite. Neko napravio puta dva, neko napravio puta dva i po u godinu i nešto dana, kupovao na 16-17, sad je tu oko 50, on prodaje, uzima profite, ide tražiti nešto drugo. A što rade veliki? Kupuju, long term i samo kupuju. Mi se vidimo večeras u 8, naravno ako ste jumbo član kanala, a ako još nemate moju knjigu Kripto istraga, u roku par dana je šalju u bilo koji dio svijeta, link vam se nalazi dolje u opisu ovog videa, a mi se vidimo uskoro. Ljudi, veliki pozdrav!